Gospodine Čoviću, je li došlo do nekih problema vezanih za izbor predsjedavajućeg vijeća ministara, gospodina Tegelte, tu mislim na izostanak sjednice kolegija, a isto tako i sjednice zastupničkog doma koja se navodno trebala održati sutra. Dobro, neka ovo bude izvan ovih pitanja, pa nek nastavite dalje s ovim pitanjima. Ja osobno mislim da tu ne može doći do bilo kakvog zastoja. Znam i da sutra mi imamo kolegi Doma naroda, vjerujem da će u tom vremenu biti kolegi Zaspičkog doma, da će sjednica održati u naredni dan, dva, da će imati imenovanje gospodina Tegeltije i da u narednih 7-8 dana mi moramo dati imena svih resora, znači ministara, zamjenika, ministara, mi smo svoje već manje više pripremili, tako da ja sam siguran do Božića da mi imamo novi saziv vijeća ministara, a da će biti još taktički pokušaj da se nešto promijeni, da se nešto dobije više u nekom pregovaračkom procesu, kod nekih pojedinaca je moguće, ali paket je, ja mislim, završen i ovaj put neće biti neke mogućnosti da on ode u neko novo vrijeme. Na potvrdu imenovanja gospodina Tegeltije može li se priječiti program reformi o kojemu bi se navodno trebalo raspravljati i u Narodnoj skupštini Republike Srpske? Pa ne, ono što smo mi dogovorili je da program reformi upravo bude nešto što će biti osnova rada novog vijeća ministara, pa i predsjedavajuće koji je to prihvatio, i na taj način će se doći sa novim sazivom vijeća ministara koji treba potvrditi zastupnički dom. Ja vjerujem, evo rekao sam, svakako prije katoličkog Božića će ta potvrda u parlamentu biti. I još jedno pitanje, kada će HDZ BiH izići sa imenom kandidata za predsjednika federacije? To je tema koju radimo zajedno sa SDA, vidjet ćemo. Znači imamo puno pitanja, ovih dana razgovaramo prije svega o reorganizaciji federacije, to je pitanje koje zajedno sa SDA-om pokušavamo staviti na dnevni red, ne može se imenovati nova vlada federacije, to ne rekonstruiramo, znači imamo neustavnih ministarstava koje već 10 godina imaju takav status, to želimo riješiti, što znači treba će vjerojatno jedno ili nova ili dva ili možda čak 3 nova ministarstva, mi želimo riješiti pitanje braniteljske populacije upravo kroz ministarstvo koje pokriva djelokrug rada naših branitelja također, jedan poseban način da se prepozna ovaj dio Hrvatskog vijeća obrane, odnosno armije Bosne i Hercegovine, da bi se lakše rješavalo neke stvari transparentnije, tako da s te strane ja očekujem da bi realno bilo i ove, sve što radimo kad je u pitanju izborni zakon, u narednih par mjeseci, recimo 2 do 3 mjeseca, da bi to bilo realno završiti. Međutim, ja moram biti iskren, ja sam vjerovao da ćemo u prvom mjesecu ove godine imati vijeće ministara, pa imamo ga tek u prosincu, što znači postoji puno stvari koji se znaju u hodu malo mijenjati, ali nadam se, evo i sutrašnji razgovori koji ćemo imati dinamični će biti sa raju politički i sa međunarodnim predstavnicima, da će nas dovesti u poziciju da dinamiziramo aktivnosti. Izgubili smo godinu dana, ali da dalje ne gubimo, jer moj cilj će i dalje biti da u 5. mjesecu pri zasjedanju u Zagrebu Evropska komisija i Bosna i Hercegovina ima na stolu kao Sjevernu Makedoniju i Albaniju, a da bi se to desilo mora imati vlast, jasne reformske aktivnosti i to je nešto što je prioritet svih prioriteta. Imate li već ime kandidata za predsjednika? Naravno da mi sve imamo. Hvala vam. Hvala.